Dan nakon što su u Kumrovec stigle vijesti da je jedna od kompanija povezana s gospođom Ju kupila kompleks političke škole za nešto više od 14 milijuna kuna, dojmovi se ne stišavaju. Načelnik Robert Splajt ističe, velika je to stvar za Kumrovec i nešto što se čekalo 30 godina. Izuzetno sretna vijest za nas Kumrovčane, ali ne samo i za nas, nego za čitavi kraj, za cijeli ovaj sjeverozapadni dio Zagorja. Mislim da je jedna jako velika stvar se jučer dogodila, možda trenutno nismo ni svjesni koja bi to mogla biti danas sutra razina, ali evo, našao se je kupac za političku školu, vjerujem da će biti kvalitetan investitor, da će imati dobre projekte i da ćemo svi skupa raditi na razvitku cijelog našeg kraja. Kumrovečki načelnik već se čuo s bliskim suradnicima kineske gospodarstvenice, a znaju u kojem će smjeru investitori razvijati kompleks koji su kupili. Ovaj objekt, politička škola, on bi trebao biti okrenut prema kongresnom turizmu, tako da cijelokupni projekt što se te zgrade tiče ide u tom smjeru. Što se tiče spomen doma, to isto očekujemo da će kroz nekoliko mjeseci biti raspisan međunarodni natječaj za njega. On bi bio hotel visoke kategorije, jedan wellness centar, spa centar, gdje bi mogli ponuditi svakom gostu, turistu, jedan kvalitetan smještaj na nekoliko dana tu u Kumrovcu. Da će ulaganje kineske tvrtke mnogo značiti za turizam, misli i direktor turističke zajednice područja Kumrovec, Desinić i Zagorska sela Milan Hladnički. Ističe, interes Kineza za Kumrovec i sada je velik. Takav objekt sa tolikim smještenim jedinicama, normalno da će biti pokretač razvoja cijeloga kraja i ponovno će Kumrovec i cijela turistička destinacija doći u fokus i biti na tržištu jedna poželjna destinacija. Po slobodnoj procjeni nekih 5-10% turista je iz Kine ili Azije. Mještani Kumrovca koje smo sreli za našeg posjeta podijeljeni su. I dok neki misle kako od svega neće biti ništa, drugi su optimističniji. Neka učine nešto stranci kada nismo znali mi, dodaju. Ma jeste zadovoljni, kaj velite na to? Dobro, dobro. Uh-huh. Samo nek čim prije nešto rade. Uh-huh. Ja, da ne bi to opet stajalo tako dugo, da bi propalo do kraja. Vama ne smeta kaj su to Kinezi, evo neki veliki Kinezi? Ne, samo neka dođu Kinezi. Kinezi su dobri ljudi. Uh-huh. Ja. I zadovoljni se s tim da se ovo napokon kreće raditi? 100%. Mislite da bude evo nekakve investicije i da bude... Možda bude. Uh-huh. Vi vjerujete da bi to evo moglo se riješiti ovom velikom kineskom investicijom od... Možda bi neke napravili, kad nisu uh-huh. naši sposobni. Uspjela se prodati politička potom, škola? Potom ne vjerujem. Zaki ne vjerujete? Tako, sve na lopovski način. Pa nije, evo prodano je sve u redu, gospođa Ju je dala samo ponudu. Ime. Samo ime. Ništa znači niste druga. Baš zadovoljni? Ne. Načelnik Splajt rekao nam je kako se znaju i konkretni vremenski okviri kada bi radovi mogli započeti. Početkom sljedeće godine očekujemo konkretne radove na ovom objektu, tako da vjerujem da će se stvari jako brzo razvijati. Kroz mjesec dana očekujemo odluku vlade da budu svi papiri spremni, da dođe do potpisivanja ugovora i prenosa vlasništva na kompaniju koja je kupila ovaj objekt. Iako je bilo mnogo skeptika, čini se da Kumrovec i Zagorje ipak postaju poželjno mjesto za velika kineska ulaganja.